Pozdrav poštovani gledatelji. 5 godina prošlo je od smrti generala Slobodana Praljka u Hagu. Za jedne u Hrvatskoj, a posebno BiH, general Praljak bio je ratni zločinac, a za druge heroj koji nikako nije mogao prihvatiti takvu presudu. O Praljku, ali prije svega i odnosima Hrvatske i BiH tijekom rata i danas, a naravno i drugim temama, razgovaramo s profesorom Josipom Jurčevićem, koji je u Hagu za obranu generala Praljka izradio i stručnu ekspertizu o BiH. Pa dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Krenimo mi s vašom ulogom, dakle u suđenju što se tiče suđenja generalu Praljku. Tko vas je bio angažirao, evo, i s kojim ciljem je zatražena ta ekspertiza i što je zapravo ona? Evo, službeno obrana generala Praljka je predložila sudskom vijeću da me prihvati za ekspertnog svjedoka ili vještaka i sudsko vijeće je to prihvatilo i službeno je to tako, a i sudsko vijeće vas kad dođete tamo braniti ekspertizu koju sam došao 2009. braniti u rujnu, upozori da, iako vas je predložila obrana jedna ili druga, sudsko vijeće odlučuje da ste vi svjedok istine i da zapravo tamo kao stručnjak pod kaznenom, materijalnom i svakom drugom vrlo rigoroznom odgovornošću morate svjedočiti objektivno, dakle, ono što zaista jest. Što ste vi onda u toj ekspertizi, kolika ona bila velika, koliko su možda oni veliku ekspertizu tražili, koliko ste vi napravili i što ste u njoj prikazali? Pa evo, budući je to politički sud, ja sam i budući sam prije ekspertizan, nisam ni znao da ću biti ekspert, ali sam se bavio Haškim sudom i sudjelovao na raznim simpozijima, pa sam i objavio da je to politički sud zapravo prema kriterijima, uspoređujući ga sa Nirnberškim sudom i nekim drugim suđenjima, tako da je on ispod razine kriterija međunarodnog pravosuđa. I oni su zapravo poslužili s jednim lukavstvom. Kad smo sklapali ugovor, onda su oni rekli da plaćaju 15 stranica ekspertize. Međutim, ja sam naravno napravio oko 500 stranica, tako da je ekspertiza sveobuhvatna sa nizom dokumenata, argumentirana na temelju relevantnih, dakle, odgovarajućih dokumenata kad se radi o, dakle, iz Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, međunarodne zajednice i praktično pregledao sam sve što postoji, dakle, više desetaka tisuća dokumenata o temi, dakle, odnos Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini od 1990. do 1995. Znači, uoči rata tijekom srbijanske oružane agresije na Bosnu i Hercegovinu i do dovršetka, to znači do sklapanja Daytonskog sporazuma. Taj proces je inače daleko najvažniji za Republiku Hrvatsku, budući se tamo zapravo ne sudi šestorici Hrvata iz Bosne i Hercegovine, nego se prvenstveno sudi Republici Hrvatskoj. To se vidi na prvi pogled kad se uđe u optužnicu, gdje su na prva tri mjesta navedene tri čelne osobe iz Republike Hrvatske, tadašnji predsjednik i vrhovni zapovjednik, odnosno tada pokojnik kad je dignuta optužnica, i to tako piše, i što je paradoksalno, sa pravnog motiva se mrtvim osobama ne može suditi, pa čak sud nije smio suditi ni bilo kakvim kolektivitetima. To znači ni skupini vojnika, kamoli država, nego isključivo pojedincima. Ali su se oni dosjetili nečega što je pravno neprihvatljivo prema mišljenju svih svjetskih pravnika, dakle, takozvani udruženi zločinački pothvat, gdje se sudi nekome samo zato što je dio sustava i odgovoren je za neke navodne ratne zločine, iako o tome nema nikakve veze, dakle, niti je zapovjedio, čak ako nema nikakvih spoznaja o tome, ali samo zato što je dio sustava državnog, a ne samo vojnoga, može biti suđen. Tako da je to pravno neprihvatljivo prema pravnicima, jer se zapravo ne možete braniti od nečega o čemu pojma nemate, da budem jednostavan. A taj proces je, dakle, na tri prva mjesta u optužnici, kao i u slučaju šestorice Hrvata iz BiH, ali tako i u slučaju Gotovine, dakle, trojice Hrvata iz Hrvatske. Dakle, piše doslovno, što je skandalozno, u optužnici, kaže, na prvom mjestu, kaže, udruženi zločinački pothvat, kaže, ej, Franjo Tuđman, u zagradi piše predsjednik Republike Hrvatske, umro tada i tada. Na drugom mjestu Gojko Šušak, u zagradi ministar obrane Republike Hrvatske, umro tada i tada. Na trećem mjestu general Janko Bobetko, načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske, dakle, umro tada i tada. I nakon toga idu šestorica Hrvata iz BiH, dakle, u toj optužnici, u tom procesu, a u trojici Hrvata, dakle, tek iza trojice mrtvih osoba, čelnih osoba u Republici Hrvatskoj, idu trojica. S time da je proces šestorici daleko važniji za Hrvatsku u svakom pogledu, materijalnom, političkom, identitetskom, jer se zapravo tamo najteže optužuje realno Republika Hrvatska da je izvršila agresiju na BiH, da je počinila zločine sa ciljem razbijanja BiH, dakle, i svih ostalih konstrukcija koje su jednostavno ne stoje. Prema svim dokumentima koje sam tamo iznio i prisegnuo da prisežem dodatno, osim prisege one uobičajene,
da ću poštivati znanstvene kriterije, da ću iznositi istinu itd. Prisegnuo sam da sudu nisam zatajio nijedan dokument, a vidio sam sve dokumente koji može biti relevantan za njihovu pravosudnu prosudbu, odnosno vrednovanje pravosudno tih dokumenata i svega što se dogodilo. Dakle, nema niti jednog dokumenta, i to sam tamo doslovno rekao i obrazložio, koji bi, dakle, ne samo dokazivao, nego koji bi sugerirao, jel, da su čelna tijela Republike Hrvatske, to znači predsjednik države, vrhovni zapovjednik, Sabor, Vlada i sva tijela koja se podrazumijevaju, to znači Ministarstvo obrane, vojska, službe itd. Nema niti jednog državnog dokumenta, državnog značaja Republike Hrvatske, da je Hrvatska namjeravala ili djelovala u smislu toga, kako govori optužnica, agresije i podjele. To sam obrazložio tamo ne nekakvim domoljubljom i slično, nego zapravo razumijevanjem tadašnjih državnih tijela Republike Hrvatske, što je zaista istina, i tome sam priložio i karte i cijeli niz dokaza, dakle, da je kojim slučajem priznata, odnosno da je došlo do podjele međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine i da je to međunarodno priznato, time bi se prekršilo ključno načelo Badinterove komisije, dakle, da se raspad Jugoslavije, da se nove države priznaju u bivšim republičkim granicama. Da se to prekršilo na slučaju Bosne i Hercegovine, bilo bi puno više razloga da se već okupirana trećina Hrvatske, i to iz presjecanja tako da nemoguće je funkcionirati, lakše bi se priznali okupirani dijelovi Hrvatske. I to je bio glavni politički državni razlog državnih tijela, dakle od predsjednika države naniže, da se nisu upuštali u nešto tako, bez obzira što bi ko politički, psihološki, individualno želio. Čak sam rekao, jel, da zapravo meni je politika najgore područje uopće, kao povjesničaru, istraživaču, najgore područje života, i da znam više načelnika općina i da svaki od njih bi htio vladati svijetom. Ali jedna stvar je šta bi on htio psihološki i tako dalje, a drugo je što radi i što djeluje. Jel? Tako da, dakle, nema ničega što bi u tom smislu bilo kompromitantno sa stručnog, objektivnog, znanstvenog motišta, što bi u tom smislu kompromitiralo Hrvatsku. Međutim, 2017. donesena je ta presuda koja je izrazito politička, dakle ona sa strukovnog motišta apsolutno ne stoji. To sam ja kao vještak dokazao u Hagu, ali i sud, jel, budući je politički, je to ignorirao, jer on ekspertizu i moju ili bilo koju drugu može rušiti jedno drugom kontraekspertizom koja dokazuje suprotno, ali budući je to nemoguće dokazati, oni su zapravo donijeli tu političku presudu, što je na neki način, koliko ovdje je to tragično razumljivo, ali glavni problem je vlasti u Republici Hrvatskoj od 2000. nadalje, bez obzira koje su bile, koje stranke. Dakle, one su zapravo veleizdajnički postupile i nisu ništa učinile u smislu revizije, iako postoje svi dokumenti i u mojoj ekspertizi i pored toga još gomila takvih dokumenata. Međutim, oni su poslušnički i veleizdajnički prihvatili tu presudu koja zapravo i identitetski, i politički, ali i materijalno teško kompromitira Republiku Hrvatsku, jer bilo ko u Bosni i Hercegovini, kako to ne zastarjeva, ako mu je crkla krava, da budem banalan, jel, tijekom 90. 95. može zatražiti odštetu od Republike Hrvatske i pozvati se na tu pravomoćnu presudu, i onda o toj presudi zapravo u tom procesu nema rasprave, nego se samo raspravlja o visini odštete koju treba platiti. Da, jasno. Kad kažete tako, dakle, ono, sudi se direktno zapravo Hrvatskoj, navedene su hrvatske vođe koji su bili već mrtvi, pa eto, nije se moglo suditi mrtvima, moralo se nekima živima suditi u njihovo ime. Rekli ste, dakle, Haški sud, politički sud, je li to razlog, odnosno, čiji je to politički sud, po vašem mišljenju, i je li to razlog zašto Hrvatska jednostavno na takav način, odnosno, ništa ni napravila, nije postupila nakon te presude, jer su jednostavno bili dio ili iste politike ili istog nalogodavca. Evo, zbog kratkoće emisije moglo bi se samo o tome nabrajati, puno elaborirati, ali najkraće rečeno, dakle, svi interesi, jel, geopolitički, politički, gospodarski, koji postoje na prostoru Hrvatske ili BiH, dakle, na prostoru bivše Jugoslavije, a to znači od ovih globalističkih do raznih moćnih država ili velikosrbijanske politike današnjeg velikosrpskog sveta ili srpskog sveta, su zainteresirani bili, jel, za takvu vrstu političkog procesa u kojem će biti ravnoteža krivnje, u kojem se ne razlikuje agresor i žrtva. Dakle, cijeli niz formalno-pravnih standarda, a pogotovo kad se uđe u procese pojedine, teško kompromitira taj sud. Ja sam i prije toga objavio neke članke
uspoređujući taj sud sa, recimo, Nirnberškim načelima i slično. I taj sud je, i o tome je bilo dosta rasprave tamo kad sam branio ekspertizu, dakle, on zapravo kompromitira i postojeće, a i buduće nekakvo međunarodno pravosuđe koje bi trebalo postojati u globalnim uvjetima. Ali, budući je taj sud tako funkcionirao da su sve moćne države prvo financirale taj sud, drugo, onda su sukladno tome delegirale svoje, dakle, pravnike, bilo kao suce, istražitelje i slično, i sukladno tome su postupali. Tako da ima cijeli niz kontradikcija i sukoba unutar toga suda, a možda ga najbolje kompromitiraju niz knjiga tih aktera, dakle, koji su tamo bili tužitelji i slično, a možda najupečatljivije su dvije knjige, dakle, glavne tužiteljice Carle Del Ponte, koja je nakon, dakle, što je odradila taj mandat, dakle, napisala nekakva vrstu životopisa u vrijeme Haškog suda, gdje je zapravo najbolje iznijela koliko se ona služila metodom protivnom povelji UN-a i slično, dakle, pritisaka političkih i drugačijih, a njezina glavna savjetnica, možemo tako reći, Florence Hartmann, je još žešće, dakle, kompromitirala taj sud u svojoj knjizi Svjedočanstvo, i to je prevedeno u Hrvatskoj, ali se naravno ignorira, i to je još teže na neki način kompromitira vlasti u Hrvatskoj, koje zapravo služe svim protuhrvatskim interesima, dakle, ne štite interese hrvatskog društva i države. Da, rekli ste prije emisije, malo kad smo stigli razgovarati, objašnjavali ste mi tu razliku kao kontinentalnog sudstva i anglosaksonskog, i način zapravo na koji su oba bila u primjeni unutar Haškog suda. Da, dakle, cijeli niz, kad se uđe samo u pravne aspekte toga suda, on je ispod svake razine, od rimskog prava, nekih načela, do ovih suvremenih prava, dakle, smatra se inače, uopće u sveučilišnom pravnom svijetu se smatra da su Nirnberška načela, dakle, načela ispod kojih se ne smije ići u međunarodnom pravosuđu, i da sad ne navodimo kako je to primjenjivano, proširivano određenim protokolima, to sve stoji u ekspertizi ili tamo u elaboraciji. Koga zanima, pa može čitati knjigu ili može čak video gledati na stranicama Haškog suda tih 5 dana kad sam ja branio ekspertizu, a može naći ekspertizu na hrvatskom i engleskom jeziku. Dakle, prvo, taj statut, prvo, zapravo prva greška toga suda što ga nije uspostavila Generalna skupština, dakle, UN, nego Vijeće sigurnosti, dakle, najmoćnije i najviše zainteresirane imperijalne sile, ako tako možemo reći, u današnjome svijetu. Drugo, statut toga suda je nedovršen, i u smislu kazni i svega ostaloga, tako da kad se uđe u pojedine procese ili u komparaciju pojedinih procesa, možemo vidjeti cijeli niz, dakle, logičkih, a ne samo pravnih suludosti, mogu slobodno to tako reći. Tako da, primjerice, neko ko je počinio lakši zločin, niža razina zapovijedanja, puno više je osuđen nego neko ko je viša razina i odgovoren za više zločina itd. Zato što je svako sudsko vijeće zapravo zbog nedovršenosti toga statuta, nerazrađenosti suda, primijenilo pravila koja hoće. I još gore što su kombinirana opet prema voluntarističkom načelu pojedinog sudskog vijeća, takozvani kontinentalni sustav koji je i u Hrvatskoj i u Njemačkoj itd. sa anglosaksonskim sustavom, koji ima sasvim druga načela i pravosudno postupanje. Da. Tako da se malo po jednom i malo po drugome... To stvara priliku taktika različitih, u stvari stvara jedno određeno nepovjerenje. Kako bi se onda postigli upravo politički učinci, dakle, ne pravosudni učinci, a kamoli nekakva ideja pravednosti. I isto tako da je konačna poruka toga suda, ne razlikovanje agresora i žrtve, što sam isto tamo detaljno elaborirao, dakle, a pogotovo priznavanje Republike Srpske, koja je rezultat najgorih mogućih zločina koje poznaje ratno i humanitarno pravo, ona teško kompromitira zapravo mogućnost međunarodnog pravosuđa za nekog budućeg njegovu uspostavu, i što je još gore praktični, ono šalje poruku, zapravo taj sud šalje poruku da se organizirani zločin, a to je srbijanska oružana agresija, isplati, jer će biti teritorijalno nagrađen. E sad kad gledamo, rekli ste, taj sud trebalo ga osnovati, dakle, UN, i rekli ste, to otvara jedan problem u budućnosti kada se budu slični sudovi pokretali. Pretpostavljamo da nakon završetka ovih sukoba u Rusiji i Ukrajini bit će potreban nekakav međunarodni sud. Kakav bi to sud onda trebao biti? Što se može onda naučiti iz ovog svega što smo rekli sada za Hag? I može li se uopće uspostaviti takav jedan
neovisan sud u Europi ili u svijetu? Dakle, postoji stalni sud, postoji taj rimski sud. Recimo, možda je zanimljivo napomenuti da je Hrvatska ranih 90-ih, 92. 93. njezina državna tijela su i službeno i neslužbeno javno zapravo zahtijevala da se osnuje jedno međunarodno sudište i da ono presuđuje, što bi se moglo reći da je bila naivnost tadašnjih državnih vlasti, jer sva iskustva pokazuju i prije ovoga suda da, nažalost, pa i poslije njega, evo, sve ove arbitraže i tako dalje, dakle, da ne poštuju norme međunarodnog prava, bilo da se radi o ovome Savudrijskoj vali, dakle, to smo pratili u svemu u čemu je sudjelovala Hrvatska u međunarodnim arbitražama, vidjelo se da smo jako daleko od nečega što bi se moglo reći da nekako globalno ili evropsko ili nekakvo nadnacionalno pravosuđe uopće može funkcionirati. Dakle, ono funkcionira ispod razine čak korumpiranih pravosuđa poput ovoga u Hrvatskoj. Dakle, potpuno se zanemaruju činjenice i usporedivi procesi, dakle, imaju kontradiktoran sudski postupak, kontradiktorne presude, ali to se onda pegla, kako se to kaže, medijskom, političkom moći, uključujući, dakle, evo i ovaj proces koji je zapravo za Hrvatsku najgori, šestorici Hrvata u Bosni i Hercegovini, i tome se zapravo najadekvatnije, rekao bi, suprotstavio general Praljak, koji je, ne samo kad se radi o šestorici Hrvata iz BiH, nego kad se radi svima ostalima kojima je suđeno, bilo iz Hrvatima, dakle, iz Hrvatske ili iz Bosne i Hercegovine, jedini je razumio, dakle, o čemu se radi, pa je se, kad je podignuta optužnica, temeljito pripremio i zapravo prikupio najobimniju građu i o srbijanskoj agresiji i na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu, od pisanih dokumenata, slikovnih, kartografskih, audio, video, filmskih i tako dalje, od onih službenih do da je sam prikupljao svjedočanstva više stotina muslimana, Bošnjaka, Srba, gdje potpuno egzaktno dokazano, dakle, da je on više puta riskirao život da bi spasio neke ljude u tom kaosu koji se događao. Međutim, naravno da to političko pravosuđe nije uvažilo. Još je zanimljivije kad se uđe baš u taj proces gdje se od običnih nekih stvari, dakle, od prihvaćanja pojedinih dokumenata, o čemu odlučuje sudsko vijeće, od toga kada će tko ići, ne znam, na godišnji odmor na koji su imali pravo tijekom suđenja. Dakle, gotovo redovito su ova dva pomoćna suca, ako možemo tako reći, članovi vijeća naglasavali vrlo uglednog francuskog suca Antonetija, koji je bio predsjedavajući tome vijeću. Tako da je niz odluka već unutar sudskog vijeća zapravo kompromitira taj sud na prvi pogled. Onda ostanimo još malo na odnosu Hrvatske i BiH tijekom tih 5 godina. Poznato je da je Hrvatska bila i utočište za mnoge iz Bosne, dakle, od civila, vojnika, zapravo ljudi koji su se dolazili ovdje i liječiti. To ste vjerojatno sve isto prikazali u toj ekspertizi, ali Hrvatska vojska je također i obučavala i dio BiH jedinica, i policije i vojske. Dakle, ekspertiza je veoma analitična, to znači obuhvatila je sve aspekte i svaki je posebno obrađen, dakle, politički odnosi, vojni odnosi, to znači naoružavanje, obuka, vojne baze, armije BiH u Hrvatskoj i tako dalje, do kulture, športa i svih ostalih, dakle, strukturalnih odnosa Hrvatske države prema Bosni i Hercegovini. Možda su najzanimljiviji ovi vojni odnosi, gdje se nedvojbeno više puta sam zaključio u knjizi, a i tamo na sudu, dakle, da nije bilo Republike Hrvatske, ne bi bilo niti države Bosne i Hercegovine, niti armije BiH. Dakle, to nije neka fraza, nego ona proizlazi iz cijelog niza podataka, ali možda se vidi apsurdno svega opet, dakle, jezgra armije BiH, to mogli bi reći ono što je bio prvi redarstvenik u Hrvatskoj kao jezgra oružanih snaga RH, godinu, to je bilo u Hrvatskoj 90. se događao taj proces, u BiH se događao godinu dana kasnije 91. Dakle, i prvih 600-njak pripadnika tog prvog redarstvenika, znači armije BiH, obučavan je u Republici Hrvatskoj o trošku vlade Republike Hrvatske sukladno sporazumu sa vladom Bosne i Hercegovine. Da ne govorimo o 15-ak većih logističkih baza koje su postojale u Hrvatskoj za naoružavanje armije BiH. U Hrvatskoj imamo cijeli poimenični popis, nekoliko brigada mobilizirano, nekoliko bojni i drugih manjih postrojbi specijalnih u Hrvatskoj, dakle, obučavano, naoružano i poslano kao postrojbe armije BiH u Bosnu i Hercegovinu. S time da ono možda što je po zemljopisu najjasnije, dakle, u vrijeme srbijanske agresije, svi znamo kako izgleda država BiH,
Znači, ona graniči sa Srbijom i Crnom Gorom na istoku, a sva ostala tri dijela, to znači ovaj sjeverni i onaj mali zapadni i onaj južni, dakle, okružena je sa Hrvatskom. Dakle, ništa u Bosnu i Hercegovini nije moglo stići od oružja, logistike, humanitarno i tako dalje, osim u suradnji sa državnim tijelima Republike Hrvatske. Dakle, i to se sve može argumentirati, u ekspertizi je argumentirano, s time da isto tako ono što je zanimljivo, Hrvatska zajednica Herceg Bosna, i to je isto dokazano, dakle, i HVO su oni tijela državne vlasti BiH priznati, recimo HVO kao jedna komponenta oružanih snaga BiH, znači armija BiH, HVO, i u tome postoje sarajevski dokument. A kad se uđe opet i u Hrvatsku zajednicu, kasnije Republiku, i njihov službeni list, Narodne novine, dakle, može se vidjeti da su sve odluke koje su na toj razini donošene, dakle, upravo na razini, dakle, na svim dokumentima piše Republika Bosna i Hercegovina, ispod Hrvatska zajednica, dakle, vidi, da nema tog želje i namjera ocjepivanja. Dakle, nema jednog dokumenta koji bi, dakle, sugerirao, ne samo dokazivao, ja rekao sam iz kojeg razloga, dakle, da bi Hrvatska radila na podjeli Bosne i Hercegovine, zato što ne bi bilo Hrvatske, dakle, da budemo jednostavni. A tko onda plasira, kad gledamo tako kroz medije, ja sad razmišljam, moja generacija, recimo, imam 30 godina, sve što sam o Bosni i Hercegovini znao prije nego što sam to počeo sam nekako istraživati, čitati, najviše se spominjalo, čak i kao dijete sam to čuo, ono, poznata salveta na kojoj se dijeli Bosna i Hercegovina, Tuđman, Milošević. Koje takve stvari zapravo onda plasirao u javnosti? Kako se to na kraju krajeva zadržalo od svega? A rijetko kad se spominju i ove i izbjeglice i naoružavanje bosanske vojske i napori uopće Hrvatske da očuvaju tu Bosnu i Hercegovinu, da je prvi priznaju da... Kako to nikad nije u prvom planu kroz medija nekako? Pa evo, to je, dakle, paradoksalno, živimo u 21. stoljeću u vrijeme informatičkog doba, ali se može vidjeti da određeni interesi koji postoje, kako u globalnom svijetu, pa i u Hrvatskoj, koji s njima surađuju, nažalost, ne štite objektivne, realne interese Republike Hrvatske i hrvatskog društva, mogu tu razinu neistina proizvesti u svijetu. Prema tome, evo, recimo, kad se radi samo o mojoj ekspertizi koja je ključna, ona postoji u pisanom obliku na hrvatskom i engleskom jeziku i svako može ući na stranice Haškoga suda, uključujući, dakle, i ovaj proces, i sve druge može gledati, čitati, može gledati tjedan dana moje svjedočenja tamo. Međutim, ipak ta opća nekakva znanja, takozvane istine ili istine, plasiraju institucije koje drže javni sektor. E sad, ne moramo se čuditi raznim interesima, recimo u BiH, u Srbiji, međunarodnoj zajednici, cijelom svijetu, dakle, bilo globalne institucije, multinacionalne kompanije, nekakve asocijacije političke ili pojedine moćne države, da one pokušavaju kolonizirati Hrvatsku zapravo i potapati je upravo na toj, kompromitirati je da bi je lakše zapravo kolonizirali gospodarski i geopolitički i da bi ubili hrvatski suverenizam i zapravo Hrvatsku kao međunarodni subjekt i suverenu državu. Ali ono što je najgore i najstrašnije, tome bitno pridonose i to je nemoguće izvesti bez institucija, državnih institucija Republike Hrvatske, od, dakle, političkog govora u Saboru, drugdje na razini, dakle, te vlasti, do još važnije, to se onda spušta kroz institucije Ministarstva kulture, Ministarstva znanosti i obrazovanja i na koncu najmoćnije medije. Tako da, nažalost, jel, vidi se da zbog razvoja tehnologije bivši totalitarci se vjerojatno od tuge vrte u grobu jer nisu imali tehnologiju zapravo koju imamo danas i da se može do te razine krivotvoriti nekakve elementarne stvari koje su zapravo jednostavno dostupne. E sad, da, kažete, nisu imali tu tehnologiju, međutim, danas imaju tu određenu tehnologiju. Tu su i brojne ta neka, ajmo reći, organizacije, udruge koje služe za provjeravanje istinitosti, točnosti podataka. To su nerijetko udruge od 5-6 ljudi koji upitno zapravo, kak bi rekao to, struke koja bi se time mogla baviti, financirani često od jednog izvora. Evo, kod nas u Hrvatskoj imamo Faktograf koji najviše novca dobije od američke vlade i točno se vidjeli i kada i počinje dolaziti te dotacije, što bi rekao predsjednik Tuđman. Koja je njihova onda, evo, uloga u tom svemu? I vas su zapravo poprilično napadali, pogotovo zbog svega ovo što sad pričate i o Haškom sudu. Pa evo, dakle, mene je teško napadati i zapravo najviše se prešućuje zato što ja imam taj legitimitet da sam ja zapravo bio jedini
vještak u Hagu koji je doslovno, dakle, i naslov moje ekspertize, odnos Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini od 90. do 95. i zapravo tu je sve riješeno. Cijeli niz preslika, dokumenata je unutra, dakle, koji su ubitačni, rekao bi, u smislu istine kako ovih bosansko-hercegovačkih, to znači Sarajeva, da pojednostavljeno kažemo, armije BiH i slično do onih međunarodnih. Prema tome, dakle, nema niti trunke, dakle, ne dokaza, nego sumnje, jel, da, kao što sam rekao, dakle, da su državne institucije, ključne državne institucije Republike Hrvatske, od predsjednika države, vlade, ministarstava i tako dalje, da su išli na podjelu BiH, dakle, zbog hrvatskih državnih interesa. Ali ovo takozvano civilno društvo, ja sam puno s njima, a kako ide vrijeme prema našem vremenu, zapravo sve sam više izoliran, jel? I vrlo su rijetke emisije gdje ja mogu na ovaj način govoriti i nikada se nije sa mnom povela nekakva javna rasprava, jel? Nego se bježalo od toga, tako da poput dokumente, ja sam, kad je ona išla u osnivanje, rekao mi sve ostalo, ja sam tamo odlazio, jel? Davo neke iskaze i tako dalje, sudjelovao u raspravama, ali kako ide vrijeme, istina, ona objektivna, jel, koja je obranjena u Hagu, se neutralizira i zapravo ključno je to što hrvatske državne institucije sudjeluju u tome. Bez njih to ne bi išlo i da imamo imalo uređenu državu, u godinu, dvije dana to se sve riješi, dakle, na ovaj objektivan način, jer sve hrvatske povijesne istine koje su krivotvorene su riješene, ali su znanstvenici koji se time bavili, poput mene, isto tako, marginalizirani. Jasno. Odnos Hrvatske i BiH danas, odnosno možda to više gledati, odnos BiH spram Hrvatske danas, vrlo jedan, blago rečeno, disonantni tonovi koji dolaze iz Sarajeva prema Zagrebu. Zašto se to događa sad? Evo, je li se vidi nekakva agenda iza toga ili su to samo neke dnevno političke ovako stvari koje se stalno događaju pa bez nekakve konkretne namjere? Pa evo, dakle, to pitanje se otvorilo naravno i u raspravi u Hagu i stvar je zapravo ista, ne samo sada, već proteklih 150 godina, već od 1878. kad je prostor Bosne i Hercegovine nakon 400 godina islamizacije vraćen u, ajmo to tako reći, zapadni civilizacijski krug. Jer su me upravo eksplicite to i pitali u sudu, ja sam vrlo jednostavno rekao, ima u ekspertizi uvodni dio i uputnice na literaturu, zapravo nikada se, ajmo to tako reći, stanovnicima Bosne i Hercegovine, vanjski interesi od ovih globalnih moćnih do onih u okruženju nisu dopuštali da stanovnici BiH zapravo odlučuju o tome kakva će biti Bosna i Hercegovina. Da bi to uspjelo, naravno da su posijali sjeme zla, a najuspješnije, pa sam to čak u Hagu i objasnio, jer je došlo u raspravi do takvog trenutka, da je zapravo najveći uspjeh srbijanskog agresora, što je dvije žrtve na prostoru BiH, to je bilo jasno, će to biti muslimani Bošnjaci, to je na sva zvona Slobodan Milošević, dakle, u svim medijima, govorima je bilo najavljivano, a pogotovo iz one prakse koja se događala, dakle, da će Hrvati, muslimani Bošnjaci biti žrtve. Njihove obavještajne službe su u pripremi srbijanske agresije uspjele infiltrirati i tijela vlasti u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, dakle, sve komponente i ove bošnjačko-muslimanske, to znači središnje države, ali i hrvatske komponente, bilo Patriotsku ligu, HVO i tako dalje. I preko tih ljudi do današnjeg dana zapravo velikosrbijanski projekt ili srpski svet zapravo i danas s time manipulira. U nizu očitovanja u marginalnim medijima, bilo pisano ili ovako, govorno sam i vezano za sve ove procese, izbore u BiH, uvijek nađem načina da dam neki intervju da ostane, eto, zbog nekakvih budućih istraživača zapisano. Dakle, sve čelne osobe koje predstavljaju Hrvate u BiH institucijski, ali isto tako i Bošnjake, su zapravo agenti, mogli bismo reći, i na špagi Beograda. To i to je sve pripremljeno. Dakle, ja sam o tome neku knjigu objavio vezano za Hrvatsku, gdje se vidi da je od 80. do 90. a pogotovo od 87. kada je doveden Slobodan Milošević da bi finalizirao operativno taj velikosrbijanski projekt, da su tada dal struktura komunističkih vlasti u Hrvatskoj od vrha republičke vlasti do Saveza komunista Hrvatske, Centralnog komiteta, civilnog društva, uprave pravosuđa, dakle, da su infiltrirane od vojnih agenata koji zapravo i danas vladaju Hrvatskom. I to je ta mreža. A vezano za Hag, ja sam tu mrežu u tim javnim raspravama nazvao
i ovo civilno društvo što ste spomenuli, Haškom mrežom, jel, koja se sastoji od predstavnika svih tih interesa koji operiraju po Hrvatskoj, plaćeni iz našeg državnog proračuna, dakle 4-5 milijardi godišnje iz našeg proračuna odlazi na takozvano civilno društvo, isključivo na one koji će raditi protiv hrvatskih državnih interesa i protivno načelima civilnog društva i protivno nekakvim elementima znanstvene istine, uključujući dakle najnoviju instituciju Faktograf, ali takvih ima još nekoliko desetaka i one troše naše novce na našu štetu, dakle krivotvoreći, lažući, manipulirajući. Može li Hrvatska tu imati nekog pravog saveznika u tom svemu, obzirom kad kažemo ok, ovo je velikim dijelom se radi o velikosrpskoj ideologiji, znamo da oni nisu ni u savezima u kojima mi jesmo, oni nisu, tako da a koliko je jaka naša ta mreža, tajna služba, baš isključivo Hrvatska, i imamo li mi neke saveznike, dakle što je s Amerikom, što je s tim, s njima, zašto oni ne pomažu u raščišćavanju te istine? Dakle, stvari su, rekao bih, politološki, sociološki, povjesničarski potpuno jasne. Da bi se surađivalo s nekim u nekoj državi, bilo od moćnih država, moćnih asocijacija, u toj državi se naravno uvijek oslanjaju, sviđale se oni ili ne institucijama ili organizacijama koje imaju određenu moć, da se ti strani interesi ili vanjski interesi mogu bolje uklopiti, da se mogu uklopiti. Prema tome, nažalost, u Hrvatskoj još uvijek na vlasti neprekidno se smjenjuju protuhrvatski interesi i svi interesi koji bi bili skloni Hrvatskoj čekaju ovdje prave partnere. Kad se, da ne bi išli sad u ovu politiku gdje je to najzagađenije, dovoljno reći da u Hrvatskoj još ne dolazi pravi, jeftini, stabilni kapital, nego dolazi prljavi novac iz cijeloga svijeta, jer zapravo sve što se događa u Hrvatskoj nema veze sa pravom, radi se o korupciji i svi čisti odnosi, dakle i gospodarski, to znači financijski, a onda i politički, obavještajni i slično, rade se preko te korupcijske mreže koja razara Hrvatsko tkivo. I dakle, prva zadaća u svemu tome je da se uopće ne bi, dakle, mi se ne možemo baviti ni sa srbijanskim interesima, niti nekim globalnim interesima, nego prvo da bismo mogli uopće imati pretpostavke, zato moramo urediti naše institucije, dakle u njih dovesti dokazano moralne, stručne ljude kakvih ima u Hrvatskoj u izobilju. Pola milijuna takvih otjerano je u zadnjih 10 godina iz Hrvatske, i to onih koji su najpotentniji u ovom strukovnom, moralnom, domoljubnom, vrijednosnom smislu, ali isto tako reproduktivnom. Sve je to, dakle, na tragu toga. A koja je to katastrofa? Evo, samo iz tih demografskih pokazatelja i svi raniji sistemi, znači, pogotovo druga Jugoslavija, progonila je Hrvate na razne načine pod gospodarskim, političkim, drugim pritiscima i nikada tako veliki val iseljavanja se nije događao kao u samostalnoj Republici Hrvatskoj. Što je paradoks i zapravo svjedoči o tome da su naše institucije okupirane. I interes i zadaća svih nas koji živimo u Hrvatskoj je zapravo napokon na vlast dovesti one koji će zastupati naše interese izbornim, isključivo izbornim putem, sve drugo iluzija ili prijevara i neizvedivo u konačnici. I rekao bih, u idućem ciklusu u godinu dana, od 24. od svibnja do svibnja 25. bit će 4 izbora u Hrvatskoj. Iako hrvatski građani budu dorasli tome, a to znači da zaštite svoje osobne, obiteljske interesa, jedno ih mogu zaštititi ako u hrvatske institucije dovedu čestite ljude, znači stručno i moralno dokazane ljude, ne oni koji se busaju u svoja prava plava prsa, a zapravo čitavo vrijeme rade sustavno, temeljito protiv Hrvatske, od samih vrhova vlasti pa nadalje. Da, upravo oni kažu, jel, kad gledamo vlast, kad se spomene taj ogroman zapravo broj ljudi koji je napustio Hrvatsku čak u 10 godina samo od ulaska u Europsku uniju, onda je to uvijek, ljudi su otišli jednostavno, negdje je bolja neka plaća, negdje je nešto, ali u stvari zna se da su ljudi najviše odlazili jer jednostavno više nisu mogli trpiti ovo ovdje. Više se nema ni drugačije to nekako nazvati, nego jednostavno bezakonje, jednu korupciju, toliko pokvarenost u svijetu u kojem moramo živjeti. Hrvatsko iseljeništvo velika je baza za tu neku, ajmo nazvati, obnovu Hrvatske, nekako da se vrate ljudi kojima je Hrvatska na prvom mjestu, koji doživljavaju to ne samo na taj nekakav način deklarativno, već zaista žele ovdje nešto raditi, jer tu imaju korijene, imaju ljude koje poznaju, imaju obitelj, imaju ideje koje bi htjeli provesti. Vi ste pisali dosta o iseljeništvu. Postoje li kod njih, imate vjerojatno kontakte,
kolika je kod njih ta želja i što se mora ovdje pripremiti i može li to biti ili mora biti u stvari jedna koordinirana akcija? Pa evo, hrvatsko iseljeništvo je jedan od sastavnih dijelova hrvatske nacije. Mogli bi reći, dakle, postoje Hrvati u Hrvatskoj, Hrvati u Bosni i Hercegovini i Hrvati diljem svijeta, bilo da su autohtoni negdje, recimo u Rumunjskoj, Austriji, Mađarskoj, dakle u okolnim zemljama možemo reći, i postoji zapravo najveći broj hrvatskih iseljenika koji žive u zapadnom razvijenom svijetu, od svih zemalja zapadne Europe do sjeverne Južne Amerike, Australije i slično. I iseljenih Hrvata već ima više nego prema procjenama, dakle, hrvatskih znanstvenika. Dakle, više Hrvata živi izvan Hrvatske nego u Hrvatskoj. Ono što je najvrijednije svakako su Hrvati koji žive u zapadnom svijetu, jer oni bi Hrvatskoj donijeli i gospodarsko i političko iskustvo, dakle, kad se radi o gospodarstvu, dakle, poduzetničko zdravo iskustvo, kapital i sve ono što imaju. Ali taj mentalni pristup i, ono, dakle, naravno, živjeli su tamo što mi želimo. Taj kapital bi došao sa tom domoljubnom dimenzijom. Drugo, donijeli bi politička iskustva, dakle, prave demokracije koju još u Hrvatskoj nema praktično ni u tragovima. I rekao bi da još u vrijeme druge Jugoslavije vodio se pravi rat, jel, gdje je cjelokupno iseljeništvo hrvatsko osuđivano kao neprijateljska, službeno su tako zvali neprijateljska fašistička emigracija, gdje su manipulirali na jednak način kao i sada sa dvije vrlo opake složenice, da su svi iseljeni Hrvati, jel, u zapadnom svijetu, da su oni zapravo teroristi, iako bi došli, jel, tada na prostoru Jugoslavije, sada Hrvatske, oni bi tu, ne znam, ugrožavali živote naše djece, nas i slično. To je jedna opakost koja se vrlo suptilno određenim metodama širila, a nažalost i danas, a u ovom gospodarskom smislu da bi oni zapravo opljačkali Hrvatsku. Iako bi oni zapravo bili dobitak i ovom iskustvenom poduzetničkom znanju, dakle, a isto tako nevjerojatnoj količini kapitala. O tom domoljublju hrvatskog iseljeništva se najbolje vidjelo, dakle, uoči priprema slobodnih izbora u Hrvatskoj i zapravo pobjeda HDZ-a na prvim izborima je financirana od hrvatskog iseljeništva. Međutim, puno je važnije da je hrvatsko iseljeništvo bilo glavni čimbenik financijski, lobistički, pa i po dolasku brojnih hrvatskih iseljenika koji su branili Hrvatsku. Tu se vidjela ta nesebičnost, jer možete misliti što je značilo tada napustiti jedan Pariz, London, New York i tako dalje, u onoj mladosti koja je mogla se tamo življavati na sve hedonističke načine. Dakle, oni su došli braniti Hrvatsku. Da ne govorim, dakle, da postoji deseta generala hrvatske vojske, jel, od generala Rose, generala Glasnovića, Kapulara, jel, da ne nabrajam dalje, da ne nabrajam brojne druge, jer sam i ja bio dragovoljac i postoje svi ti popisi, međutim sve je to prešućeno i danas ova korupcijska struktura zapravo jednako, koja je naslijeđena zapravo iz jugokomunističkog vremena i sada njihovi potomci, oni na jednak način, dakle, ratuju, možemo to tako reći, specijalno ratovski protiv te nacionalne integracije, dakle, koja ne znači samo povratak, ona znači u globalnim uvjetima. Dakle, mi diljem svijeta imamo i diplomate i lobiste i tako dalje. I drugo, imamo bogatstvo koje bi se vraćalo u Hrvatsku. Dakle, ta integracija, ja sam negdje početkom 2000-ih vodio i znanstveni projekt integracije između Republike Hrvatske i hrvatskog iseljeništva, gdje prema modelu mediteranskih zemalja ili recimo Irske je jasno koliko su sve te iseljeničke zemlje profitirale omogućujući svojim iseljenicima da sudjeluju, dakle, u nacionalnom prosperitetu. Na tome se recimo digao irski tigar, o tome postoji brojna literatura, da ne govorimo o Kini, Rusiji i tako dalje, koliko su profitirali zahvaljujući tom iseljeništvu, ili pojedine zemlje iz našeg okruženja, Grčke, Italije, koje dakle, prema tom modelu surađuju sa iseljeništvom. Međutim, i danas se radi cijeli niz od ovih promidžbenih stvari do onemogućavanja, dakle, u elementarnim ljudskim pravima hrvatskih iseljenika da ih realiziraju kad hoće, dakle, obnoviti svoje dokumente hrvatske državljanstvo. Dakle, čine se sve moguće vrste protupravnosti i prema ljudskim pravima, ali prema odredbama čak hrvatskih zakona, da ih se onemogući ili da im se ubije volja da ih uopće zanima Hrvatska. A kažem, eksplozija tog integrativnog procesa se dogodila 90-ih godina i svi koji žive u Hrvatskoj toga se mogu sjetiti. Srećom, oni volje imaju, pa vidit ćemo kako će se to na kraju sve razviti. Evo, gospodin Učević, dakle, uređenje, dakle, ključ je svega, svih hrvatskih problema, jer Hrvatska je prema uređenje ove države. Dakle, možda jedna rečenica, dakle, prema svim istraživanjima makroekonomskim, kako u Europskoj uniji ili u Hrvatskoj, jasno je da je Hrvatska prema svojim
prirodnim bogatstvima, prema svom geopolitičkom položaju i cijelom nizu drugih komparativnih prednosti, dakle, bi trebala biti jedna od najstabilnijih, najuspješnijih gospodarskih, najrazvijenijih zemalja, ali zbog veleizdaje u hrvatskim institucijama, zapravo zbog loše uprave, jel, dakle, izdajničke uprave u Hrvatskoj, jednostavno, ako to usporedite s nekom tvrtkom, jel, ako osnujete tvrtku ili dioničko društvo i uprava radi protiv vas za neku drugu tvrtku, jasno je da koliko god ste potencijalni ne možete uspjeti. I upravo se to događa u Hrvatskoj. Ali odgovornost je na nama svima koji živimo u Hrvatskoj, jer na to imamo pravo, zahvaljujući, dakle, nemogućoj misiji, to znači hrvatskom herojstvu. Prvi put u povijesti, dakle, 1991. te herojske godine hrvatske povijesti, obranili smo pravo da možemo odlučivati svi mi, jel, koji živimo u Hrvatskoj, o tome kakva će biti Hrvatska. I to je, dakle, obrana tog prava na slobodu odlučivanja je nešto što je nedovoljno osviješteno u Hrvatskoj. Evo, gospodin Jučević, hvala što ste bili kod nas gosti. Evo, hvala vama. Hvala vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Mi si možete gledati ponedjeljkom i utorkom u 17:10. Doviđenja.